sam Maja Vrdoljak, profesorica u srednjoj strukovnoj školi farmaceutske skupine predmeta. Srednja strukovna škola ove godine je prvi put na sajmu Zlatne ruke Livnjaka. Škola je, znači, došli smo na ideju da učenici kroz svoju praktičnu nastavu ono što rade, dakle, izlože i prezentiraju ljudima našeg rada. I evo, danas će se tu naći stvarno svakakvih proizvoda, dakle, od čajeva, sirupa, krema, gdje smo ujedinili, dakle, više struka, od farmaceutskih tehničara, hotelijera, prehrambenih i poljoprivrednih, poljoprivrednih smjerova. I naravno, tu je i prirodni sok, 100%-ni, od jabuke i mrkve, koji je, i sve moram naglasiti, da je rad isključivo naših učenika. Ja zovem Stipe Plejić, Flik. E, Stipe, vi ste došli iz Tomislavgrada po prvi put. Da, po prvi put sam na sajmu u Livnu. Evo, kažete, što to vi proizvodite i... Ja se bavim izradom unikatnih sjekira. Tako, predmeta od drveta, ali uglavnom se bazira na izradi sjekira. Sjekire su me, ono, baš moja ljubav. Što, ala vikinški, tako? Da, to je, sve je počelo od serije Vikinzi. Inače, zovu me hercegovački ili duvenski viking. To mi je ono kao... I koliko vam treba rada i izvora materijala za ovako jedno djelo? Sve od sjekire do sjekire. Ne mogu baš odrediti točno, jer nijedna sjekira koja se izložena tu nije gotova. Svaka sjekira se može još dorađivati. Ne znam kako da kažem, jedna velika ljubav. Ima li zainteresirani ili bilo prodaje? Da budem iskren, prodaja mi nije primarna stvar. To je isključivo moj hobi, u tom uživam izrađivanje tih predmeta, uživam ovako u ovim sajmovima, uživam kad mogu pokazati te stvari koje sam radio. Ja koliko sam čula, dolaze ljudi sa strane... Pa dobro, proda se nešto, nisam rekao da se ne proda, čak sam, ove godine sam čak jednom poznatom liku, Dariju Šariću sam prodao sjekiru igraču, košarkašu, NBA košarkaš, Dario Šarić je bio u Tomislavgradu i kupio jednu sjekiru. Ima sjekira po Afganistanu, po Americi, po Kanadi, Švicarskoj. Hvala i vama. Pa, budući da sam vrijedan amater, onda hobi. A pored ovih ozbiljnijih stvari kojima se već 15 godina bavim u skulpturi i punoj plastici, izložio sam i jednostavnije stvari iz razloga, ako nekoga mogu potaći, puno je razvojačeni, puno je neuposleni, da eventualno negdje probaju naći sebe. Evo, to je bio motiv današnjeg izlaganja, odnosno izlaska na ovaj sajam. Pa znam. Kako ono, Tokić? Tokić, Miroslav. Miran, da. Kakav to sajam bio bez slika? A ne bi valio bez slika, to je normalno. A u Livnu se zna da ima puno slika, se radi ljudi i dobro i sve. Samo nekako nismo složni, nekako smo razjedinjeni. Onaj zase, a mislim da bi trebalo se odružiti više. Samo u koji slikar, jel? Ja. Koliko slikaš ovo? Pa jedno, 25 godine.
ima možda negdje podijeljenih slika, možda oko jedno 50-60. Ima je do Kanade, do ovih naših gradovi, Sarajevo, Banja Luka, Splitu, Ubuda. I onda sam malo odredio zadnje vrijeme, malo da me poklanjam, baš tako. Pa sam da izložim, da ljudi znaju ovi koji radi, znaš. Kojim sam dao i to, ali ovi koji uvijek misle kako se bavim građevinom, samo da je građevina i ništa više. A sada pripremam jednu knjigu. Ima naše pjesme, naše kraje Livna i običaj našim stari, koji se već skoro hoće zaboraviti. Hoću to gledati, to me nekako potaklo. Naslikam nešto, na primjer, ovdje se jednu sliku, kurva ova ovdje, stare kuće. I onda me potaklo da napiš jednu pjesmu, kako se ove kuće, tam malo dalje su nove ušminkane, fasadone, trava se šiša, sve ono, a ove su skoro propadaju, a to su njihove isto. Mislim, tu malo da se ostavi taj kamen i to. Okej, okay. Kakav bi to božićni sajam bio bez božićnih ukrasa? Tako je, ukrasa i mojih rukotvorina koje ja sama to izrađujem. Znači, počela sam od ukrašavanja svijeća za sve prigode, od vjenčanja, krštenja, rođendani, obljetnice razne. Onda to mi je bilo malo već dosadno, onda sam krenula gravirati i kad sam vidjela da mi to baš ide, krenula sam prvo sa svetim slikama, onda sam se bacila na čaše za vjenčanje, za isto tako za sve prigode, rođendane. Onda sam sad krenula i lampe raditi. Znači, tu izgraviram ovako nekakve ptičice na grani, ovdje sam svoga cuku izgravirala. Onda malo privjeske, malo ukrasa za borić, oslikavam. Sad sam počela raditi ovako kao malo taj vintage, malo starinski taj štih, kao da je u metalu, recimo čaše i boca. Ne znam što više da vam kažem, kutije isto tako. Znači, odrađujem sa modul pastom. Bojanje, metalik bojama, sušenje, do jedno, 3-4 dana, 5 eventualno traje ta izrada. Ali na kraju se to isplati, sve kad čujete pohvale i to je to. Sve to radite iz hobija? Pa iz hobija, ali taj hobi malo daj nekakvu dobit, nije to sada da kažem da ja zarađujem, ali Bogu hvala, uspijemo nešto džeparca skupiti. Antonio Barać, ja sam iz osnovne škole, matične škole Fra Lovro Karaula. Ovo je naš štand, kao što vidite. Radili smo mnoge proizvode, na primjer sve je prirodno, na primjer od drveta, imamo svjećnjake, svijeće od voska i mnogih materijala. Naša nastavnica je zaslužna za sve, ona je organizirala ovo. Želiš ti nešto reći? Može. Imamo ponudi prirodne kreme koje su napravljene od kokosovog ulja ili masti i od masti su također rađene. Imamo mnoge svijećnjake i slično. Ovaj štand je napravljen za humanitarnu akciju. Naime, u Livnu se nalazi jedna obitelj kojoj je potrebna pomoć i svaki prikupljeni novac ide za tu obitelj. Ti zoveš? Marta Rimac. Da, mi smo evo već treću godinu tu. Udruženje žena pri Međusu islamske zajednice Livno. Predstavljamo svoj ručni rad, odnosno ručni rad naših članica udruženja. Ono što je prepoznatljivo za naše udruženje jeste zlatni vez. Pored zlatnog veza imamo i rad na aluminijskoj foliji. Tu je dekupaž kutije sa raznim motivima Livna. Potom nakit, narukvice sa imenima, te spihi sa imenima, broševi i eto, prepoznatljivi broš Srebrenici. Se zoveš? Alma Poljić Alić. Ja sam izašao ove godine sa ljekovitim biljem, izašao sam prošle godine. Firma je znači Ahilea. Ja i moj otac znači već godinama znači radimo ljekovite pripravke. Radimo čajeve miješane, radimo monokomponentne čajeve, radimo tinkture, radimo znači ulja. Ove godine smo pravili jednu znači travaricu koju smo nazvali
livanska travarca, onako koja okreplje tijelo, jeli, puna je ti gorke tvari, a uvijek je gorko zdravo, jeli, pa tako jedna čašica ujutru će uvijek okrepiti organizam. Također smo radili i kreme, imamo znači kreme za bore, znači radili smo masti, radili smo jednu botoks kremu koju smo evo ove godine ćemo je malo testirati da vidimo kako će se jel, pokazati na... Ne, recite mi ovo, što preporučujete za mamurluk, razvijanje mamurluka? Za mamurluk što preporučujemo? Pa ovako, znači svakako jedan od čajeva koji bi ja znači, preporučio. Vrlo dobar čaj je znači, za imunitet, prehladu i gripu. U njemu se razlikuje sve, znači nalaze sve ljekovite biljke jeli, koje ponovno vrate, jel nas osvježe i vrate ovaj snagu, jel malo nas okrije. Anđa. Anđa Perković. Perković, ja. Evo, jedan od skromnijih štandova, a najveći obrtnik sigurno u Livnu. Koliko pa, imate košnica? Imamo oko 650, tako nešto. Ja. Imamo, hvala Bogu, a i radimo, a skladni su. Najvažniji je skladna čeljak. I onda će biti sve u redu. Ja. Godina, slučajno živite čelarstvom. Stalno čelarstvom i nismo se nikad pokajali, bio je otišao moj muž u Njemačku, ali se nismo pokajali što smo se vratili. Skupa smo s dicom, dicu iškolali, sve nam u redu.